Poštovani gledatelji i slušatelji, ove godine na prvu nedjelju mjeseca travnja, na samom početku proljeća, slušat ćemo evanđelsko izvješće o Kristovom uskrsnuću. Tako ćemo čuti apostola Petra da nakon duhova svjedoči da su Isusa, koji je prošao zemljom čineći dobro, smakli i razapeli. Ali Boga je uskrisio u posljednji dan, veli Petar, i mi smo tomu svjedoci. A to se dogodilo, kao što znamo, u prvi dan tjedna u ranu zoru, pa je ovaj događaj uskrsnuća bio toliko značajan i važan da se već od samog početka crkva sabirala na taj dan blagovati Euharistiju i slaviti događaj spasenja. Tog jutra, naime, dogodilo se nešto još nezabilježeno u ljudskoj povijesti. Raspeti i pokopani Krist je uskrsnuo. To nije samo predmet povijesne autentičnosti, nego i čin vjere koji nadilazi ljudske moći, svačanja i razumijevanja. Ne svačamo, ne gledamo, ali po jakoj vjeri znamo što van reda biva tu. Ono je zahvat samoga Boga u zemaljsku stvarnost. Zato uskrsnuće Isusa Krista postaje kamenom temeljcem apostolskog navještanja, pa će apostol Pavao uskliknuti: ako Krist nije uskrsnuo, uzaludno je i ovo naše propovjedanje. Već 14 stoljeća odliježe ovim našim podnebljem uskrsna pjesma koju ćemo i ovih uskrsnih dana rado pjevati: Kraljice neba, raduj se, jer je uskrsnuo Gospodin, aleluja. Nije nepoznato što se sve događalo na ovom našem prostoru prošlih stoljeća. Brojne su i različite vojske prolazile ovim krajevima, a da ne spominjemo sve zasjede koje su postavljane po krševitom kamenjaru i plodnim poljima ovoga podneblja. Cilj i namjera bila je kako oslabiti i zatrti vjeru te izbrisati narodna obilježja i spomen prošlosti. A zavodnik i neprijatelj križa evanđelja, kako veli Petar, kao ričući lav, prolazio je prostorima lijepe naše, zavodio i odvodio, plašio i progonio. Bogu smo zahvalni što se naši očevi nisu dali pokolebati, već s vjerom uskrsloga ustrajali u svim burama i olujama. Ostali su vjerni Kristu, crkvi i svom narodnom imenu. Ispunjeni uskrsnom vjerom, oni su i najtežim trenucima znali i vjerovali da će minuti bol i nestati jad i da će iza oluje uvijek iznova ogrijati nas nebesko sunce s visina. Tom vjerom u Gospodina stvarali su vjersko i kulturno ozračje ovoga kraja, čime se i danas ponosimo i od srca im zahvaljujemo. Na početku 3. tisućljeća crkva Zadarska, Eklezija i Aderetina, svjedoči i propovjeda istu radosnu vijest našega spasenja. Uskrsnuo je, kako je rekao, aleluja. Njezini članovi, nošeni snagom Duha Svetoga, upiru svoj pogled prema nebu, moleći i pjevajući: znamo da si doistine uskrsnuo, Boži Sine. Pobjedniče, Kralju divan, budi nama milostivan, aleluja. S tom vjerom i uskrsnim raspoloženjem od srca sve pozdravljam i želim sretne i blagoslovljene uskrsne blagdane. Svoju čestitku i pozdrav upućujem predstavnicima građanske vlasti, kulturnim i javnim djelatnicima, ratarima i pomorcima, profesorima, učiteljima i odgojiteljima mladih naraštaja, liječnicima i bolničkom osoblju, ucviljenim obiteljima, starima i posebice od COVID-19 oboljelima. Svim aktivnim djelatnicima, laicima, po našim župama, pjevačima, ministrantima, članovima župnih ekonomskih pastoralnih vijeća, katoličkih društava, te djelatnicima obavijesnih sredstava želim blagoslovljene uskrsne blagdane.
otajstvom Kristovoga uskrsnuća započelo je doba novoga stvaranja. A uskrsnuli je pokazao da je on naše svjetlo, put, istina i život. On je središte i smisao svega i nema u istinu pod nebom drugoga imena dana ljudima po kojem se možemo spasiti osim imena Isusa Krista. U toj uskrsnoj vjeri sve od srca pozdravljam onim uskrsnim poklikom. Uskrsnuo je Gospodin doista. Aleluja, aleluja.